sam Ivan Marušić, imam 17 godina, učenik sam 3. razreda ekonomske i upravne škole u Splitu, treniram nogomet i ministriram u našoj župi. U sportskom klubu me zovu Mara. Geografija i bakarstvo. U prvom razredu osnovne škole. Najviše pratim nogomet, ali tu i tamo tenis i košarka. Cristiano Ronaldo. Župnik. Pizza margarita. C9. Otvorenost prema mladima i poticanje mlade da produbljuju svoju vjeru. Yes. Preferiram zabavnu glazbu. Uglavnom se družim s prijateljima ili pogledam neki dobar film ili pročitam neku dobru knjigu. Sveti Josip. Titanic. Instagram. Pa obično se ujutro i navečer pomolim. Zločini kazne. Božićno vrijeme. Ovim putem bih potaknuo sve naše župljane i sve naše mlade da se uključe u ministriranje ili čitanje ili pjevanje, da zajedno živimo svoju vjeru i da je svakodnevno produbljujemo. Dakle, ovo je za iza kamere.